prostora koji se priprema logistički poduprijeti naše borbene avione Rafale koji će stići iduće godine kod nas ovdje u Zagrebu, ovdje na Plesu, ovdje u Hrvatskoj. I naravno ovo što ste vidjeli su objekti koji će biti potpora Rafalima, kako u njihovom skladištenju i održanju, tako i njihovom obuci pilota i onog sustava održavanja samih aviona kroz sustave mehanike i svega onoga što je potrebito. Nešto manje od 37 milijuna eura vrijedi ovaj cijeli kompleks. U zadanom roku je započet i u zadanom roku će biti i završen i biti će spreman za prihvat Rafala koji će stići ovdje u svibnju.